U nastavku priča o mladim BH reprezentativcima koji bi mogli zaigrati i za Bosnu i Hercegovinu. Jučer je odjeknula vijest da će mladi nogometaš Rome i miljenik slavnog trenera Vučice Josea Mourinha Benjamin Tahirović zaigrati za selekciju Bosne i Hercegovine. Iako se spominjala mogućnost da bi mogao zaigrati za Švedsku, te da je tamošnji savez uložio napore da ga pridobije, na kraju su više uspjeha imali čelnici našeg nogometnog saveza. Benjamin nije jedini ovakav slučaj s obzirom na to da je mnoštvo igrača u inostranstvu koji bi mogli promijeniti državljanstvo te zaigrati za svoju domovinu. Priča Adija Šovšića. Nakon Denisa Hadžikadunića, Anela Ahmed Hođića, Jadija Nalića, Benjamin Tahirović bi mogao postati još jedan igrač sa švedskim državljanstvom koji se odlučio braniti boje Bosne i Hercegovine. Ovog mladog igrača sredine terena Jose Mourinho je u nekoliko navrata pohvalio, istakao njegov talent i to je potvrdio ukazavši mu šansu da zaigra u Seriji A. Generalni sekretar nogometnog saveza Adnan Džemidžić otkriva detalje samog procesa. Tahirović nije prvi igrač, Tahirović je ko zna koji u nizu od naših igrača koji su iskazali želju da igraju za svoju državu, za svoju reprezentaciju. Imali smo situaciju prije nekoliko godina gdje sam i sam bio uključen u razgovore koji su vođeni sa našim igračima koji su došli iz Švedske da igraju za svoju Bosnu i Hercegovinu, u kojima smo uspjeli i sigurno je da će se uspjeti u ovim nakanama, jer procedura same promjene sportskog državljanstva ne ide toliko brzo, ali su svi koraci poduzeti da bi se to uradilo čim prije. Kao što je naš sagovornik spomenuo, Tahirović nije jedini igrač koji bi mogao u budućnosti obući dres naše reprezentacije. Isto se očekuje da napravi nogometaš njemačkog Kelna, Denis Huseinbašić, koji je postao senzacija ovom Bundesligašu sa 3 postignuta pogotka. Za U20 reprezentaciju Njemačke je na debiju postigao gol, a jučer je za njihove medije otkrio da u posljednjem periodu ima kontakte sa predstavnicima bosansko-hercegovačke kuće nogometa. Razgovarali smo da li ću igrati za Bosnu i Hercegovinu, ostaje da se vidi. To je domovina mojih roditelja. Tamo sam išao svake godine kao dijete. Ja sam pola Nijemac, pola Bosanac, govorim bosanski i odrastao sam u toj kulturi. Bosna i Hercegovina mi je mnogo važna. Promjena reprezentacije je još uvijek moguća u ovom trenutku. Radi se i o sportskoj perspektivi, pa ću o tome odlučiti smireno. Generacija koja je 2014. godine izborila plasman na mundijalu u Brazil bila je prožeta igračima koji nisu odrasli u Bosni i Hercegovini. Većina njih je nosila zapravo dres mladih reprezentacija drugih država, ali kada je bilo najpotrebnije odlučili su zaigrati za onu zemlju za koju osjećaju najveću pripadnost. Sada se postavlja pitanje može li nova generacija naših zmajeva napraviti uspjehe na krilima igrača koji nisu odrasli u Bosni i Hercegovini. Iz Saveza na ovo pitanje šalju afirmativan odgovor. Mislim da ovdje imamo zaista dobru situaciju, da se ne trebamo baš toliko brinuti za budućnost, jer ima zaista puno potencijala. Imamo igrača koji igraju u našoj premijer ligi. Mislim da se može napraviti jedna kohezija između tog vanjskog i unutrašnjeg faktora koji su znači dva elementa koja moraju biti poveziva. Među igračima koji bi uz već pomenute mogli činiti okosnicu reprezentacije Bosne i Hercegovine u godinama koje slijede su još Said Hamulić, Armin Gigović i brojni drugi, koji bi eventualnom promjenom državljanstva značajno podmladili nacionalni tim, te s razlogom činili veliki zalog za budućnost bosansko-hercegovačkog fudbala.